Najoštrije osuđujemo u ime Hrvatskih suverenista napad Ruske federacije na neovisnost Ukrajine. Želimo ovim putem iskazati svoju solidarnost sa ukrajinskim narodom, ali isto tako reći da ta solidarnost se mora pokazati i djelima. Hrvatska definitivno ne smije zaboraviti da je Ukrajina jedna od prvih država koja je priznala neovisnost Republike Hrvatske, da nažalost danas Ukrajina prolazi kroz ono što je Hrvatska prolazila u Domovinskom ratu, da je jedna druga država želi okupirati i da Hrvatska mora pokazati tu solidarnost i na djelu. Tu prvenstveno mislimo na humanitarnu pomoć ukrajinskom narodu, ali i na eventualni prijem izbjeglica iz Ukrajine, jer ipak se radi o nama bliskom i prijateljskom narodu, a nemojmo i zaboraviti da imamo izuzetno bitnu ukrajinsku nacionalnu manjinu, posebice u Slavoniji, ljudi koji su 90. godina jasno i glasno stali u obranu Republike Hrvatske i njene neovisnosti. No isto tako, moram ovdje zajednički djelovati sa ostatkom EU, prvenstveno što se tiče ekonomske situacije u cijeloj EU, prvenstveno što se tiče zaštite standarda naših građana, ali isto tako biti spremni na zajednički nastup kao sastavni dio NATO saveza radi sigurnosti same Europske unije, koja je itekako načeta ovim napadom na koji, unatoč svim upozorenjima, mnogi nisu mislili da će se ipak dogoditi. Može ovo biti izuzetno negativno, imati posljedice ne samo na sutrašnji standard svih naših građana, nego i na turističku sezonu, jer znate, ukoliko dođe do bilo kakvih nemira koji se mogu proširiti, doće do dodatnog pada, ljudi neće ići nigdje i to će biti dodatni udar na džepove naših građana, posebice one koji žive od turizma. Ali ono što je jako bitno u ovom trenutku napomenuti, Hrvatska mora pokazati solidarnost u smislu humanitarne pomoći i prijema ukrajinskih izbjeglica ukoliko to bude potrebno, jer samo na taj način možemo pokazati istinsko prijateljstvo prema ukrajinskom narodu.